U splitskoj Spaladium areni otvorena je Jadranska vojna i zrakoplovna izložba i konferencija AZDA. Riječ je o Međunarodnom sajmu vojne industrije na kojem će se predstaviti vojna oprema i naoružanja. Sam će biti otvoren do 31. ožujka. Važna dimenzija ove izložbe je njezina orijentiranost regiji, što će doprinijeti stabilnosti i sigurnosti u njoj, kazala je premijerka Jadranka Kosor otvarajući Međunarodni sajam vojne industrije u Splitu, a koji se održava pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske u organizaciji tvrtke TNT iz Sjedinjenih Američkih Država. Dame i gospodo, nadam se i vjerujem da će ova manifestacija biti dodatan poticaj razvoju, kao što rekao, hrvatskog gospodarstva i njegovih svakako konkurentnih sposobnosti na europskom i na svjetskom tržištu, a Jadranska vojna i zrakoplovna izložba bit će i doprinos uzajamnom razumijevanju obrambenog okružja u regiji, jačanju veza između vlada i industrija te unapređivanju međunarodne suradnje. Svakako još jedan put, sigurna sam da će ovo biti mjesto, kao što i jest već sada, prije svega susreta, poslovanja i razmjene iskustava. Riječ je o najvećem sajmu vojne opreme i oružja u ovom dijelu Europe, na kojem izlaže čak 138 izlagača iz 23 zemlje regije i svijeta. Gledano po zemljama, na izložbi se pojavljuju 60 izlagača iz 18 europskih zemalja, 9 izlagača iz Sjedinjenih Američkih Država, po 2 iz Australije i Izraela i 1 iz Kanade. Biti domaćinom ovakve jedne izložbe ono je što jedan grad postavlja na mapu najvažnijih svjetskih sjedišta vojne industrije, kazao je hrvatski ministar obrane Davor Božinović. Želim gostima, prije svega iz regije, ali iz šire regije, iz Europe i sa druge strane Atlantika, da iskoriste ovih nekoliko dana u otvaranju novih poslovnih mogućnosti. Ono što je posebno značajno za Hrvatsku je da na sajmu vojnu opremu i oružje izlaže 52 tvrtke iz Hrvatske. I ono što je najvažnije da je jedino u vojnoj industriji, dakle u nijednoj drugoj hrvatskoj djelatnosti, nismo izgradili vlastiti prepoznatljivi globalni brend kao u vojnoj industriji. Danas ovdje imamo prilike vidjeti najbolje kacige na svijetu koje dolaze iz Međimurja, Šestan Buš. Imate danas strojeve za razminiranje, strojeve za upravljanje u posebnim uvjetima od dokinga. Dakle, to je sve danas ovdje pred nama i to je vrh svijeta. Evo, primio sam danas informaciju od gospodina Šestana da se razmišlja o gradnji tvornice u Rusiji. Dakle, to su sad već ozbiljni iskoraci hrvatskog gospodarstva na svjetsko tržište i zato je ova izložba iznimno važna i treba se nastaviti. Domaće tvrtke koje proizvode vojnu opremu najpoznatije su u svijetu. Hrvatska kaciga i pištolj na svjetskom tržištu po kvaliteti su na prvom mjestu. Upravo se na sajmu stječe mogućnost međunarodne suradnje, jačanja gospodarstva i ekonomije. Ovo je prvi vidljivi pokazatelj da svijet i Hrvatska se u ovom poslu prožimaju i na nama je sada da osiguramo da ovakva izložba koja je najveća u ovom dijelu Europe postane tradicionalna. Splitski gradonačelnik Željko Kerum nije nazočio sajmu u Spaladium areni. Kako je kazao u priopćenju za medije, na manifestaciji mu je predviđeno mjesto samo kao gostu, iako je on gradonačelnik grada domaćina sajma. Nakon otvaranja sajma, premijerka Kosor bila je nazočena vojnoj vježbi traganja i spašavanja na moru, u kojoj je uspješno demonstrirana suradnja Hrvatske ratne mornarice, zrakoplovstva i specijalnih snaga. Premijerka Kosor vješto je za svog boravka u Splitu izbjegavala novinare. Nakon posjeta Lori zaputila se u Aržanu na obilježavanje obljetnice pogibije prvog hrvatskog vojnog redarstvenika Josipa Jovića.